Što se tiče rada nedjeljom, pa i svi drugih stvari, svaka osoba ima pravo na priziv savjesti. Onaj tko želi raditi nedjeljom, treba dobiti mogućnost rada nedjeljom, a isto tako oni koji ne žele raditi nedjeljom, imat će mogućnost ne raditi nedjeljom. Naravno, ono što sam vidio, barem mi sad trebamo pričekati da uopće se dobije taj prijedlog zakonski u proceduru da bismo mogli ocijeniti, ali po onome što možemo pročitati, smatram da se treba pošteno platiti onima koji su odlučili raditi praznici. Ali smatram isto tako da ljudima koji ne žele raditi praznicima, da im se treba dati ta mogućnost. Jer su doma trebalo otimaš nešto? Vezano za priziv savjesti, bi li mogu dovesti do problema? Pa ne mislim, zašto bi trebalo dovesti do ikakvog problema? Mislim da će biti ljudi koji će htjeti raditi i oni koji će htjeti biti kući s obiteljima. Tako da mislim da neće biti, ne bi trebalo biti nikakvih problema. Ali kako god da bilo, ljudima trebate omogućiti da sami biraju i ako žele biti kući s obiteljima, dati im mogućnost da za praznike budu s obiteljima kući. Jer je po vama vlada trebala omogućiti i vama i sebi nekako poraste plaću od promjena na pregovore sa sindikatima ili mislite da bi to bio populizam? Ponovite. Mislite li da je u redu da i vama kao vladi, mislim, dužnosnicima raste plaća promjena pregovora i sa sindikatima? Mislim da bi prvenstveno bilo dobro da raste plaća onima koji imaju trenutno niže i niske plaće. I to nije populizam, to ozbiljno. Mislim, i te prijedloge smo i davali u proceduru i za vrijeme rasprave u Hrvatskom saboru o proračunu. Smatram da ono što se danas događa u Hrvatskoj će biti još gore kroz par mjeseci. Ljudi koji imaju niske plaće, oni će živjeti još loše i oni će, nažalost, platiti većinu tereta inflacije kroz koju prolazi danas Hrvatska. Zato vam želim reći, ako postoji izbor, ili dužnosnici, ili ti ljudi. Eto, to ću vam odgovoriti. Ako postoji izbor, onda ti ljudi. Smatram da ti ljudi... Nažalost, nema takvog izbora. Ako me pitate tko je prvi je trebao dobiti povišicu, odnosno to ljudi koji danas imaju niske plaće. Hoćete li vi glasovati za taj prijedlog, da se dužnosnicima povišicu? Nažalost, vi u tom trenutku glasujete ne samo za dužnosnike, nego i za državne službenike. Jer oni nisu odjelili. Neka naprave zakon, neka razdijele, onda ću prije glasovati za to da se onima koji imaju niže plaće povećaju plaće. Prema novom rasporedu koeficijenti za suce Ustavnog suda su eksplodirali. Oni će sada dobiti značajno veću plaću, značajno veću od predsjednika i premijera. Je li to u redu? A mislim, nije u redu, ali puno toga nije u redu na tržištu. Je li ima neka skrivena poruka iza toga ili što mislim? A nema skrivenih, mislim, ko će znati više s njima ima li ili nema skrivenih poruka, ali kažem vam da puno toga u našem društvu, u našoj državi nema logike, pa eto, događa se. Po meni bi predsjednik vlade, s obzirom na odgovornost, posao koji radi, trebao imati najveću plaću, ali bi zato trebao biti puno transparentniji, puno više odgovarati za to pred građanima, pred hrvatskom javnošću i u Hrvatskom saboru. Ne bi trebao omalovažavati Hrvatski sabor kao što to danas radi. I za to bi trebao primati puno veću plaću. Mene nije normalno, iskreno, da direktori državnih tvrtki imaju veću plaću od jednog predsjednika vlade koji njih imenuje tamo i koji ima puno veću odgovornost od njih. Ali isto kažem, nije mi puno ni žao u ovome trenutku iz razloga što predsjednik vlade se trenutno ne ponaša kao osoba koja je došla Istog Hrvatskog sabora koji su saborski zastupnici imenovali tamo i ona treba polagati račune Hrvatskom saboru, a ne nekom drugom.